Posljednja 2 dana u Dom zdravlja u Prozorami došlo je 80 pacijenata sa stomačnim tegobama. Sinoć oko 1 sat na večer. Većinu vremena sam povraćala i to je to. Proljev ujutro i to je to. Tijekom jutra u hitnu službu javilo se 10-ak osoba sa sličnim simptomima. Svi su nakon ukazane pomoći pušteni na kućno liječenje. Većinom svi bili sa istim tegobama, mučnina, povraćanje, proljev, bez temperature, što bi mogli ići u prilog virusnim nekim oboljenjima. Najvjerovatnije da se radi o nekom virusnom enterokolitisu. Mada se o uzrocima nagađa pojavila se informacija da je razlog masovne zaraze korištenje vode iz općinskog vodovoda za vrijeme izvođenja radova na vodovodnoj i kanalizacijskoj mreži. U komunalnom poduzeću navode da redovito vrše analize pitke vode, ali je došlo do zamućenja nakon posljednje kiše. Dobio sam analizu gdje ona odgovara odredbama pravilnika o zdravstvenoj ispravnosti vode, gdje je voda uzeta sa 4 mjesta. Znači uzeta je ovdje u gradu, uzeta je u osnovnoj školi Rumboci, uzeta je u selu Ripci i uzeta je u selu Podbor. Znači uzeta je u mjestima koji se snabdijevaju vodom iz vodovoda javnog komunalnog poduzeća Vodograd. Znači, voda je predana 10.6. na analizu. Analiza je završena dana 15.6. Dok se ne utvrdi uzrok zaraze, preporučuje se prokuhavanje vode za piće. Imali smo oboline, jake, nevrijeme, prije 2 dana. Dolazilo je do jakog zamućenja vode i voda je bila mutna. U tom slučaju voda se ne smije klorirati, pa preporučujem i dalje prokuhavanje vode. Pomoć traži stanovništvo ne samo iz Prozorame, nego i iz okolnih mjesta koja za piće koriste kišnicu i nisu priključena na vodovod. Na Oraštu sam, znači ne, baš sam čitala na internetu da je voda u pitanju, ali evo mi nismo došli u doticaj uopće s vodom. Mada su analize pravljene nekoliko dana prije posljednje kiše pokazale da je voda ispravna za piće, u ponedjeljak će novi uzorci vode biti poslani na analizu. Ostaje otvoreno pitanje je li stanovništvo upozoreno na vrijeme da prokuhava vodu za piće i je li time mogla biti spriječena masovna zaraza.